Srdačan pozdrav, dragi gledaoci. Dobrodošli u TV Priče. U večerašnjem izdanju emisije donosimo vam zanimljive priče iz različitih dijelova svijeta. Zato ostanite sa nama i pogledajte šta smo to pripremili. Kraljevski toranj sa satom u Meki, treća najviša građevina na svijetu. Sudanska arhitektica jača svijest o važnosti zelenila i pošumljavanja. Proizvodnja kakao u Kolumbiji – dobar izvor prihoda lokalnom stanovništvu. Turčin od snijega proizvodi ledene deserte. Kraljevski toranj sa satom, otvoren 2011. godine u Meki u Saudijskoj Arabiji, treća je najviša građevina na svijetu. Zgrada od 120 spratova nalazi se u krugu Kabe, centralnog svetišta u islamu. Vrijeme na satu može se vidjeti sa nekoliko kilometara udaljenosti u svako doba, dana ili noći. Allahu akbar, Allahu akbar. Veliki sat na neboderu u Meki, najsvetijem gradu islama, kuca od 2010. godine, a Saudijska Arabija se hvali da ovaj gigantski sat pokazuje službeno vrijeme za muslimanski svijet. Kraljevski toranj sa satom otvoren je 2011. godine u Meki, treća je najveća građevina na svijetu. Zgrada od 120 spratova nalazi se u krugu Kabe, centralnog svetišta u islamu. Vrijeme na satu može se vidjeti sa nekoliko kilometara udaljenosti, u svako doba, dana ili noći. U tornju visine 601 metar nalazi se hotel sa 5 zvjezdica koji osigurava smještaj za mnoge hodočasnike koji putuju u sveti grad Meku radi obavljanja hađa, jednog od 5 osnovnih stubova islama, kao i trgovački centar i muzej. Sat sa natpisom "U ime Allaha" osvjetljen je sa 21.000 bijelih i zelenih svjetala, koja se vide i sa udaljenosti od 30 km i tako poziva na namaz 5 puta dnevno. Vjernici su oduševljeni ovom impozantnom građevinom. Inače, ovaj projekat je nastao 2008. godine u Dohi, kada su se sastali muslimanski lideri i učenjaci i kada su predstavljeni i naučni argumenti prema kojima je Meka centar svijeta. Sudanska dizajnerica interijera Sare Izedin pretvorila je prednji dio svoje kuće i dvorište u rasadnik kako bi skrenula pažnju na probleme dezertifikacije i klimatskih promjena. Velika potražnja natjerala je da hobi pretvori u poslovnu priliku. Kako ističe, sanjao je da oformi veliki rasadnik u kojem neće imati ograničenja pri uzgoju sadnica. Dizajnerica Sare Izedin živi s porodicom u glavnom gradu Kartumu u Sudanu, a već 4 godine u dvorištu uzgaja brojne vrste biljaka i drveća, posebno one koje vole hlad. Posao je prerastao u uzgoj sadnica nakon što je na zahtjev komšija i prijatelja počela da im prodaje drveće i biljke iz svog vrta.
Radu u rasadniku i biljkama posebno se posvetila u periodu pandemije COVID-19. Sudan ima veoma toplu i sušnu klimu. Drveće doprinosi prevenciji globalnog zagrijavanja i borbi protiv dezertifikacije. Tamo gdje je drvo zeleno, ljudi nalaze mir i to ima pozitivan efekat na njihovu psihologiju. Velika potražnja me je natjerala da hobi pretvorim u poslovnu priliku. Ujedno, htjela sam ukazati na probleme dezertifikacije i klimatskih promjena. Dodala je da uglavnom uzgaja sadnice stabala koja su rijetka i rastu u hladu, te je dodala da u posljednje vrijeme ljudi sve više traže i sobne biljke. Trenutno u bašti imam više stotina stabala i biljaka, uključujući limun, papaje, datule i palme, kao i ukrasno bilje. Prodajem ih po cijeni od 1 do 35 dolara. Naglasivši da želi nastaviti raditi na podizanju svijesti o važnosti zelenila i pošumljavanja, mlada arhitektica je kazala da joj je san da oformi veliki rasadnik u kojem neće imati ograničenja pri uzgoju sadnica. Proizvodnja kakaa postala je dobar izvor prihoda lokalnom stanovništvu koje živi na području Sjeverne Kolumbije. Porodice u regionu su godinama bile okružene napadima i nasiljem između ilegalnih naoružanih grupa. Nakon toga su se odlučili na proizvodnju kakaa, što im je omogućilo da poboljšaju svoje životne uslove. Porodice koje žive na sjeveru Kolumbije su godinama bile okružene napadima i nasiljem ilegalnih naoružanih grupa. Nakon toga su se odlučili na proizvodnju kakaa, što im je omogućilo da poboljšaju životne uslove. U početku su imali poteškoća jer nisu znali šta tačno da rade u fazama proizvodnje. Tada je osnovano udruženje uzgajivača kakaa, što im je olakšalo posao. Kakao je odličan izvor antioksidanasa, polifenola, niza nutrijenata, visoko cijenjenih na međunarodnom nivou, posebno kakao sa područja u kojem se nalazimo, a to je amazonska prijelazna zona između Amazona i u regionu Anda, gdje postoji veći biodiverzitet što čini naš proizvod vrijednijim i kvalitetnijim. Ubrani plodovi kakaa se lome i ogule, a zatim se sjemenke šalju na proces fermentacije. Proizvodnja kakaa pomogla je da se očuva 4000 hektara šuma koje služe kao stanište za endemske vrste faune u regionu. Posticaj tome je što sam umjesto ilegalnim putem krenuo kakao putem, jer time čuvam okoliš. Kakao raste u vrućim, kišnim, tropskim područjima. Berba kakaa nije ograničena na jednogodišnje razdoblje, a berba se obično odvija tokom nekoliko mjeseci. Zapravo se u mnogim zemljama kakao može ubrati u bilo koje doba godine. Kolumbija je prva zemlja u Latinskoj Americi koja se obavezala proizvoditi kakao bez krčenja šuma i treća u svijetu koja je krenula tim putem. Cijena kilograma kakaa iznosi oko 11 dolara. Proizvodnja kakaa u Kolumbiji jedna je od najvećih u Latinskoj Americi. Godišnje se proizvede 0,55 tona po hektaru. Sedamdesetogodišnji Sezai Kučuk Čongar iz turskog Mersina već 16 godina od snijega sa planine Toru spravi slastice kao što su karsambač i biđi biđi. Sezona sakupljanja snijega u ovom području počinje u junu kada temperatura raste u Mersinu i traje do septembra.
Sezona sakupljanja snijega u ruralnom okrugu Toroslar u Turskoj počinje u junu, kada temperatura raste u Mersinu i traje do septembra. Sezai i Kučuk Čongar s dvojicom prijatelja na put kreće u ranim jutarnjim satima jednom sedmično. Odlazi u najviše dijelove planine Taurus. Put u kamionu traje oko 2 sata. Nakon toga pješice se kreću do dijela gdje pronalaze snijeg. Kučuk Čongar čisti prljave dijelove snijega, pilom ga siječe u kalupe i utovara u kamion. U snijeg dodaje ružinu vodicu, šećer u prahu, aromu i razno voće. Nakon toga ga donosi u radnju gdje ga prodaje kao lokalnu slasticu. Od 2006. godine tokom ljeta skuplja snijeg s visokih dijelova planine Taurus. Pripreme obavljam uveče, na put krećem jako rano s moja dva prijatelja, stižemo za oko 2 sata. Nakon doručka krećemo sa sječenjem snijega i sječem ga, oni ga stavi u vreću i utovaraju vozila. Iako ima 70 godina, još uvijek radi, jer ga to drži u životu. Snijeg koji smo sakupili na planini držimo u hladnjači. Dolaze ljudi iz Adanje i Tarsusa da jedu. Vikendom su redovi za ove slastice. Toliko u večerašnjem izdanju emisije TV Priče. Nadamo se da ste uživali u sadržaj koji smo vam pripremili. Pratite nas ponovo za 7 dana. Do tada, lijep pozdrav!